Dobrodošli u naš novi video. Ovaj video prepuštam svojoj supruzi da ona najavi o čemu će večeras pričati, a mi pozorno poslušajmo. Danas je inače 23. rujna, a danas su kvatre ili četverovremena, što su dani na početku svakoga od četirigodišnja doba, u kojima se crkva od davnine, prateći ciklus godišnjih doba, posvećuje molitvama, dijelima pokore i ljubavi, i to na velike nakane crkve i svijeta. U godišnji ciklus liturgije utkana su 4 tjedna posta i molitve, svaki u jednom godišnjem dobu. Ta 4 tjedna zovu se kvatre ili tjedni, a ti dani kvatreni dani ili jednostavno kvatre. U kvatrenom tjednu slavi se u srijedu, petak i subotu. Kvatre su pokornički dani u kojima se želi na intenzivniji način susresti Boga u molitvi, dijelima milosrđa prema bližnjima i na razne druge načine. Red euharistijskih procesija kvatri i prosnih dana izdan je 1985. vrijedi i danas. Određuje se o kvatrama sljedeće. Zimske pred Božić, potkraj građanske godine, u drugom tjednu do Šašća, prije 17. prosinca, neka budu posvećeni kršćanskoj dobrotvornosti i zahvali Bogu za njegova dobročinstva. Proljetne, u prvom korizmenom tjednu, posvećuju se pokori i obraćenju. Ljetne, nakon svetkovine duhova, neka budu posvećene molitvi za posvetu ljudskog rada i za urod zemlje. Jesenske, sredinom rujna, neka se osobito moli za svećenička i redovnička zvanja, te za kršćansku izgradnju mladeži. Kvatre su nastale iz nastojanja crkve u Rimu da učini nešto da se spriječe rimske poganske svećanosti, koje su se zadržale i nakon proglašenja kršćanstva državnom religijom Rimskog imperija. Poganski Rim slavio je 3 puta godišnje svoja slavlja vezano uz poljoprivredne poslove. U Galiju, Francusku, kvatre su se uvode izričitom naredbom samog cara Karla Velikog, početkom 9. stoljeća, a u Englesku ih uvode misionari Grgura Velikog. U Hispaniju, Španjolsku i Portugal, kvatre se uvode uvođenjem same rimske liturgije. Papa Grgur VII. Je na velikoj sinodi godine 1078. konačno odredio i kvatrene termine. Prvi korizmeni tjedan, zatim tjedan nakon duhova pedesetnice, nakon blagdana uzvišenja Svetog križa 14. rujna i tjedan nakon Svete Lucije 13. prosinca. Prema novim odredbama zimske kvatre moraju biti prije 17. prosinca da se ne bi poklapale s danima intenzivne priprave za Božić. Evo, to bi, dragi moji, bilo to o kvatrama. A mi se vidimo kojeg datuma? Mi se vidimo nakon mora, ponovno sa katoličkim idejima. Kojeg datuma? 23. Iza 23. tamo oko 24. dalje. Tako da budete spremni koji će video sljedeći doći po redu. Da. A do tada vas mi lijepo pozdravljamo. I uživajte u našim redovnim videima koji će izlaziti do nove godine, pa u idućoj godini opet sve novi videi. Tako je. A mi se vidimo u idućem videu. Jo, to je to. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim da se znam kad je manji. Da, čekaj.
8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas, nadam se, je...